Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu na kanalu. U epizodu ću vam pokazati 5 smrti zbog fidget spinnera. Na 5. mjestu djevojčica po imenu Emilija. Naime, ova djevojčica je pokušavala neke trikove sa svojim fidget spinnerom i tako je ona vrtila svoj spinner na jeziku. Njen spinner se ukliznuo i upao u njeno grlo. Naime, nije prošao kroz grlo, ali je stao u grlu i došlo do gušenja djevojčice i djevojčica je preminula. Na 4. mjestu dječak po imenu Maddox. Ovaj dječak je bio na balkonu dok je vrtio svoj spinner. Naime, bio je na ivici balkona i vrtio kada je njegov skupocjeni spinner pao sa balkona i on je potrčao da ga uhvati i on je pao također sa balkona sa spinnerom i tako je poginuo. Na 3. mjestu dječak po imenu Madison. Znači, s ovim dječakom nije došlo do smrti, ali jedan dio spinnera, tačnije kada je vrtio spinner, jedan dio spinnera, tačnije onaj željezni dio je spao sa spinnera i tačno njemu prošao u grlo, ali naime on je uspio da prođe kroz grlo i nije došlo do gušenja. Na 2. mjestu dječak po imenu Michael. Naime, ovaj dječak je imao svoju mlađu sestru od 1 godinu. I on je naime vrtio spinner i tako dok je vrtio njemu je spinner ispeo iz ruku i pogodio njegovu mlađu sestru. Naime, sestra je ostala u nesvijesti, ali je uspjela da se probudi uz pomoć liječnika i ostala je živa. Na 1. mjestu dječak po imenu Tom. Dječak je vrtio spinner dječak je vrtio spinner dok je išao iz svoje škole. Kada je došao do pješačkog puta, on nije pogledao lijevo i desno zato što se zanimao sa spinnerom. Naime, pošto svi dobro znamo kako u Americi imaju dobre skupe auta i brzo voze, njega je udarilo jedno auto i on je tako poginuo. Hvala vam na pažnji, ako vam se ovaj video svidio, ostavite like, share, subscribe, a mi se vidimo ponovno u sljedećoj. Ćao!